pozdravljam sve nazočne. Hrvatska čista stranka prava, otvorena srca ulazi u ovu našu pravašku koaliciju, koja je u 150-godišnjoj povijesti pravaštva prva koalicija dviju pravaških stranaka kad su u pitanju parlamentarni izbori. Ono što nas motivira u tomu nije samo teška situacija koja je dovedena domovina po svim pitanjima, nego nas motivira iskrenost i dosljednost našeg koalicijskog partnera HSP-a, dr. Ante Starčević, i držimo da se u suradnji s njima može hrvatska politika vratiti na mjesto koje joj pripada. Sve političke elite, osobito od 2000. na ovamo, vode ovu državu, ovaj narod bez ikakve koncepcije, bez ikakvoga plana. Sve se radi stihijski, na gospodarskom planu je bezuvjetno prihvaćen koncept neoliberalnog kapitalizma koji je devastirao gospodarstvo, uništio radna mjesta, bacio na koljena Hrvatsku koja je sada prvi put u svojoj povijesti dužna više nego iznosi cijeli njezin BDP. Na planu vanjske politike se također radi bez ikakvog plana, stihijski, neodgovorno. Imamo najnoviji slučaj po pitanju srpskih optužnica, ove 44, gdje se vlada digla na zadnje noge, da tako kažem, ali samo zbog toga jer je u tim optužnicama Vladimir Šeks. Stotine branitelja je u istražnim zatvorima, Veljko Marić je u zatvoru po tim optužnicama gdje je Srbija proglasila ingerenciju nad hrvatskim teritorijem. Nitko nije ni dao izjavu od te vlade, a kamoli da su planirali donijeti nekakav zakon koji nema nikakvog uporišta ni u čemu. Nijedna država ne može donijeti zakon koji poništava zakon neke druge države. Tu su potrebni drugi odgovor, tu je potreban politički odgovor za koji ova vlast nema ni hrabrosti, ni volje, ni znanja. Oni jednostavno moraju nestati sa političke scene. Jedini program koji može spasiti ovu Hrvatsku je program njihova odlaska.